Tradicionalno svake godine NLB banka obilježava Svjetski dan štednje. Senada Jahić, direktorica podružnice Tuzla NLB banke, ističe da posebnu pažnju posvećuju mladima. Opredjeljeni su da daju veliki doprinos lokalnoj zajednici, te ih svake godine posjećuju učenici i djeca iz osnovnih škola i vrtića. Kroz razne prezentacije im žele ukazati na značaj štednje. Kod djece razvijamo svijest o tome koliko je štednja značajna od malih nogu i da ta naravno štednja utiče i na njihovu budućnost. I sami znate, znači onaj kongres, znači međunarodni prvi kongres štedioničara koji je održan 1924. godine u Milanu, svi su se usaglasili da je štednja u biti vrlo značajna za razvoj cijelog čovečanstva. Tako da to na takav način i želimo da ukažemo to i djeci i da na takav način razvijamo svijest kod njih. Edin Gavranović, Faris Mašić i Nejla Mehmedović su među mališanima koji su prisustvovali obilježavanju Svjetskog dana štednje u Tuzli, te su istakli za šta oni štede novac i zašto je važna štednja. Ja štedim u kasicu za kupi novu kameru. Važno je štediti za hranu, odjeću i tako dalje. Štedim da kupim PlayStation. Štedim da kupim sebi igračke. Zašto je još važno da se štedi? Za bolju budućnost. Direktorica Jahić dodaje da NLB banka iz godine u godinu bilježi sve veći rast štednje. Naši građani su vrlo, što je jako važno, svjesni znači značaja štednji. A zašto štediti u NLB banci? Pa ja bih rekla prije svega jer se radi o vrlo stabilnoj znači banci, a u tu svrhu banka je kreirala vrlo širok asortiman štednih proizvoda i naravno uz konkurentne kamatne stope. Tako da, evo, kao što vidite i danas, imamo u posjeti jako veliki broj djece i sretni smo jako zbog toga. Međutim, želim da istaknem da mi i pored primanja u posjetu djece našoj banci, isto tako dakle, organizujemo i posjet NLB banke u škole i vrtiće. Tako da smo, evo, danas u toku dana obišli nekoliko škola i vrtića gdje smo također održali prezentacije i podijelili djeci prigodne poklone. Na prvom Međunarodnom kongresu štedioničara 1924. godine u Milanu, predstavnici svjetskih štednih ustanova su tražili izlaz iz krize koju je prouzrokovao Prvi svjetski rat, zaključivši da štednja predstavlja temelj rasta i razvoja. Na ovaj datum svake se godine podsjeća na važnost štednje i uopšte upravljanja novcem kako bi se ponajprije kod najmlađih razvila svijest o tome koliko je značajna ova korisna navika.